Pored mene je gospodin Renato iz uh, brenda Bluteg, uh, pa evo, morda nam prvo kratko opisati, od, odkud dolazite, koliko je brend star uh, in koji so vaši proizvodi. Uh, Dobar dan vsem, jaz sem Renato iz Blutega, uh, pa evo, v kratko čisto, znači, uh, dolazimo iz Čakovca, znači, severni del Hrvatske. Poanta brenda Bluteg v biti je uh, izrada vanjskega namištaja, a zapravo ideja oko tog vanjskog namještaja je da u biti da li hoteli, da li privatne smještaj, apartmane ili bilo koji drugi objekat, uvijek ima sve u nekom istom stilu i zato u biti imamo kolekcije osmišljene, tako da u svakoj kolekciji nisu sve potpuno još pune, ali u svakoj kolekciji nam je cilj imati kompletan asortiman u smislu i niske stolove, lanč stolove, normalne stolice, stolove, tegle, ležaljke, tako da onda kad neko oprema, da ne mora, kak se vele, razbijati glavu, puno razmišljati. Nego da bere dakle, kolekciju. Tako, kolekciju koja mu najviše, da li neka minimalistička, da li neka masivnija i tako dalje. I onda u biti u tom tonu ima kompletnu terasu opremljenu. A se... bira stvari koje želi. Tako je, tako je. Bira zapravo onda stvari koje mu zapravo trebaju. Boja se naravno može prilagoditi jer sve se radi po narudžbi znači nema lagere robe. Jer onak svaki kupac želi možda neku sitnu nijansu drugu materijala za jastuke i tako dalje, tako da u biti to je neka osnovna ideja brenda. Mm -hmm. A otkud ima Blue Tech? Pa u biti, ono, bilo je tu dosta opcije, sve zapravo, ono, nismo previše tome pridodavali pažnju, nek čisto, s obzirom da matična firma je, je dru, drugačijeg naziva, htjeli smo da bude to na, na tržištu kao brend za sebe i u biti Blutek čisto jer kao plava boja asocira na more, na, na, ajmo reći, na ljeto avanski prostor, tako i onda jednostavno, a tag jednostavno jer je to marka, oznaka pa smo nekak tako iskombinirali blue tag i to je zapravo pozadina naziva, ne. Uh -huh. Pošto je to outdoor namještaj, pretpostavljam da su i materijali prilagođeni, pa nam možete reći koje materijale koristite? Pa da, u biti većinom koristimo aluminij ili, ili crno, crno željezo pa je onda naravno zaštićeno uh, protiv korozije ovoga, određenim postupcima ali u većini je čak to sad u zadnje vrijeme aluminij, jer svi nekak teže više žele aluminij, a, a sve ostale, znači i drvo i jastoci, sve isto također za vanjsku upotrebu, znači od tikovine, znači ulja koja su za van, a jastoci mora uvijek, tako slažemo da su uvijek skidevi, da se mogu prati, da nisu ono mm. za, za jednu sezonu, već da dugotrajnije mogu se koristiti, tako da svi neki objekti koje smo hotele i apartmane opremali još od početka brenda, Znači, dan danas ovoga su 100% upotrebi, bez neke reklamacija i jastuci to, što je zapravo i potrošna roba, ali još uvijek su u upotrebi, jer dosta pridodajmo pažnje da u biti su so materijali kvalitetni, da nisu to neki jeftini materijali, ali naravno to onda ima i svoju cijenu proizvoda krajnjeg. Naravno. Ja. A koliko vas ima u firmi i koliko dizajnera imate? Po biti ima nas 23, ali u biti... A, u sklopu firme imamo uh, taj Color uh, Design Lab koji je zadužen za te neke nove stvari i za komunikaciju sa kupcima, arhitektima i to da se prilagođavamo prema željama uh, kupcu. Uh, I u biti manje više sve kolekcije smo sami dizajnirali, tako da baš službenih dizajnera nemamo, ali imamo uh, dosta, dosta ajmo reći, partnera kao vanjskih uh, ovoga dizajnera, nisu to neka zvučna, ajmo reći, imena, ali to su sve ajmo reći ljudi od struke i onda u biti dosta puta na projektima neke sitnice prilagođavamo prema samom projektu. Ne? Tako da onda se to hodu zna nekada deset neki neplanirani novi proizvod koji na kraju saživi i u biti je više nego dobar. Eto, puno vam hvala. Hvala vam.